kao jednom narodnom izrekom, kasno Kraljević Marko na Kosovo polje stiže, a dodao bih onda, a put mu plaćaju porezni obveznici Republike Hrvatske. I vi, i ja, i recimo baka Zdenka od koje sam kupio jagode jutros na Dolcu. Zašto je tome tako? Pa mislim da bi jako puno uštedjeli da smo prije sedam, odnosno da su vladajući prije sedam mjeseci slušali kritike iz oporbe i da su neke stvari uvažili i ugradili u proračun. Jer ne radi se zapravo o nečem što nije bilo moguće predvidjeti prije sedam mjeseci, ne radi se o posljedicama globalne krize, niti o pomoći našim građanima, to sada amortiziramo kroz rebalans, radi se zapravo o nesposobnosti vlade da predvidi ono što se zaista na kraju i dogodilo. A to su ogromne rupe u zdravstvu koje opet krpamo. Presipavamo šupljeg u prazno. I dok u Ministarstvu zdravlja očito muljaju, namještaju poslove cvjećarima i fotografima, u isto vrijeme reforme izostaju, mi ponovo usipavamo u jedno bure bez dna, a na kraju najviše ispaštaju pacijenti zbog koji najviše trpe zbog nedostatka vladine odlučnosti i vizije. I to je ono što smo stalno ponavljali i govorili. Eto, to je samo, naravno. U vašem sudu, izlazi li predsjednik Milanović svojim ponašanjem u zadnjih mjesec, dva, tjedan, dva, izvan ustavom zacrtanog okvira? Ovako, uloga predsjednika zapravo treba biti da neka, nećemo reći politička možda, ali javna savjest i da upozorava na neke probleme i otvara neke teme koje treba otvoriti. Neke teme koje predsjednik Milanović otvara su zaista dobre i do njega niko ih na političkoj sceni nije imao hrabrosti otvoriti. Međutim, način i retorika na koji to radi apsolutno na kraju izminiraju sve ono što je želio reći. Recimo, ako ćete primjer, problem izbornog zakona u Bosni i Hercegovini, problem Hrvata u Bosni i Hercegovini je jedna takva tema. Ali ne namećete je kroz prijetnje drugim saveznicama, drugim članicama Europske unije, kroz ultimatume, kroz proglašavanje izdajnicima svi koji drugačije misle. Dakle, to jednostavno nije retorika koja omogućava da naš politički diskurs dođe na jednu višu razinu. Diga li vam takvim svojim ponašanjem možda za korist nekog drugog poput kao što se može čuti Rusiji? To ste vi rekli, ja ne bih išao tako daleko, ja bih rekao samo da je ponekad nespretan u svojoj artikulaciji onoga što želi reći, a sa ovim potezom recimo ucjene se duboko ne slažem. Dakle, Finska i Švedska imaju obje vrlo, vrlo dobre oružane snage, oni bi bile značajan dodatak NATO-u. Uostalom, ovo što sada Švedska i Finska rade je posljedica ruske agresije, a ne nekog pritiska sa zapada, niti izbornog zakona u Bosni i Hercegovini. To je s pozivom predsjednika Republike DORH-u da utamniči ministra u hrvatskoj vladi, jer je to pritisak na pravosuđe izvan uobičajene trodiobe vlasti i što je sa pozivom premijera glavnoj državnoj odvjetnici, je li jedno drugo pritisak na pravosuđe? Pa mislim da bi iz usta obojice zapravo trebalo izuzeti DORH. Nek puste DORH da rade svoj posao, nisam nijednog čuo da kritizira recimo nedostatak kadrova, nedostatak novca, nedostatak uvjeta za rad u DORH-u, ali kritiziraju ovakve stvari. Ono što treba biti jasno, dakle kada govorimo o obrani, nadležnosti koje predsjednik ima u obrani, tu su stvari jasne. Predsjednik je vrhovni zapovjednik oružanih snaga. Ministar obrane je prvi logističar, onaj koji provodi politiku. I mislim da u ovom slučaju kad je evidentno da njih dvojica ne mogu surađivati, da se nešto mora dogoditi prvo sa strane vlade koja mora osigurati mogućnost da oružane snage funkcioniraju kako treba, posebno u ovakvim trenucima. A ne se zamjerati i ići i ponašati se kao dva ovna na brvnu, dakle ponašati se vrlo neodgovorno, a na kraju ko će ispaštati? Naša sigurnost, naše oružane snage, naš sustav i ova retorika i kakofonija koju onda vidimo u medijima kao rezultat tih njihovih sukoba na kraju ne doprinosi nikom, a najmanje političkoj kulturi u Hrvatskoj.